Javit ćemo se Nebojši Vukanoviću, ali sa lažnog profila. I šta ćemo raditi? Uzet ćemo ovaj moj automobil u kom se nalazimo, jer smo sada na Jahorini, i parkirati ga ispred vile predsjednikove. Tamo ćemo auto parkirati, a moj saradnik će taj automobil uslikati ispred vile. I sa lažnog profila ovdje pozvat ćemo Nebojši Vukanoviću. Da vidimo kako će za dan, dva ili tri na njegovom profilu da bude šokantno. Pošto je Nebojša šokantni Vukanović, iskočiti s kim sam bio, šta sam radio, koja to simbioza. Da vidite pod A kako laže, pod B kako se čitava priča izmišlja i nadograđuje, a pod V kako se priča o izmišljenim lažnim simbiozama i ta priča nadograđuje, a vi od početka do kraja imate čitav niz događaja kako bi. Ono što je važno vidjeti je 14:28 i današnji datum, evo 28. Dakle, da znate kada je ovaj video nastao, da bude sve autentično. I evo, tačno kako smo rekli, trebalo je nekoliko dana, 4.3., dakle, to je juče, tajno krštenje i sastanak Draška u vladinoj vili na Jahori. Naravno, to je predimenzionirano. A vi dalje pratite sve kako je teklo i kako je bilo. I pogledajte šta piše, znači, potpuno neprovjereno. Vidjet ćete poslije ko je poslao poruku, dakle lažni profil, bez imena, bez prezimena. Ja ću malo prošetati vilo, malo kao Savka Puljaža, to djeluje kao eto tu smo nešto bili i da vidimo kakva će priča biti. Aj, čekam, sve najbolje, vidimo se. E, bili smo malo sad prošetali, puno naroda tu pozdravlja. I šta je živo čovječ, evo na stepencama, sreo Čuru, Kobrekovac, kako čudni pute. I to ovdje pored, pozdravio sam malo kao imao Kapuljaču, vjerujem da je kolega to poslikao. I sada ćemo uzeti ovdje neki profil laž, vi ćemo kako zvati, Jovana Marijana, naćemo neko ime i onda njemu poslati ekskluzivnu šokantnu informaciju. Evo tako, kucam u poruku, napisaću Vukane, sve si u pravu, jedini si ti iskreni opozicionar. I ovo neka Mirjana, rećemo, vidjela sam Draška ispred tamo te vile predsjedničke. Vukane, sve si u pravu, vidjela sam Draška kako ulazi u predsjednički, ono, a? Njega uvijek morate prvo dobro pohvaliti, da kaže da je najbolji, jedini, naravno, svijet, jer cilj njegovog političkog djelovanja je da bude jedini najbolji, a svi ostali, ajde, niko ne valja, svi su loši. Tako da, evo, poslije ovog 100% odgovara. Ne dala na Draška da si sve... Kada si ovi istine iznosio, ajde, bolje nepismeno, nek misli da ništa ne znamo, jel tako? može. Evo ćemo sad sliku poslati, imamo sliku. I dodat ćemo da smo vidjeli da je ta Vesneva žena koja mu šalje sve ovo. Vidjela ovog lokalnog Eleka kako tu ulazi. Elek, ovaj naš je na par minuta ranije ušao. Dobro to zvuči. Sad će mi kakaj se to priča biti. Svjestan nezadovoljstva građana, Draško simbioza, počeo da se krije i tajno se sastaje za čelnicima jer vidio da mu javno kao mnogo šteti. Ali i onda ovdje dodaje da sam posjetio luksuznu vilu gdje sam bio, vlade Republike Srpske, tu predsjedničku vilu, Dodiku Gogotku i koristi Dodik, Željka i Višković. I onda je ovo najjače. On poziva mene da kažem šta je. Kaže da on ne iznosi detalje tajnog sastanka koji se dogodio prije nekoliko dana, početkom nedelje, gradonačelnik bi to trebao sam da kaže. U suštini možete da vidite, bio sam na Jahorini gdje je bilo predsjedništvo i zakazano predsjedništvo PDP-a. I onda sam svojim saradnicima rekao, palo mi je na pamet, ajde da parkiramo tu automobil, ali to je parking ne samo ispred predsjedničke vile, nego i hotela Termag i tamo one kolibe i žičare i 1000 ljudi tu bude. A sve oko vile, te kuće kako god je, 1000 staza gdje 1000 građana prolazi, što ste mogli vidjeti, evo čak i u ovoj fotografiji, ovdje se vidi, naravno koliko je i ljudi, i koliko je automobila, svi tu šeta, apsolutno to ništa ne govori. Ti dana mi je bio brat, mogao sam šetati, biti tu. Kaže, stavio Kapuljaču. To smo namjerno i stavili. Ali ljudi, pa planina je. Kako ćeš na planini nego sa Kapuljačom? Prema tome, kakvo izmišljeno i lažno novinarstvo, kakva neprofesionalizam, kakvo klevetanje. Naravno da su ovakve stvari za tužbu. On objavi, ne provjeri. Vidjeli se da je lažni profil, neka tamo Vesna.
fotografije sa, na mrežama, dakle može vam se javiti 1000 lažnih profila. On to vidi i sroči priču. Ali realno moglo biti da sam tamo prošetao kao svi, ne znam, 50, 100, 200 hiljada ljudi koliko godišnje tu prođe. Prema tome, drago mi je da vidite istinu. Znači, to su insinuacije, izmišljene priče, nadograđene priče, izrežirane priče, namontirane u svakom smislu. Tako mi su radio za Kopaonik, tako mi su radio za put koji gradimo kroz cestu, tako isto radi za priču oko kružnog toka koji gradimo za sve Banja Lučane, ali zamislite, kružni tok je blizu zgrade Radišića. Zamislite to, pa to je kružni tok koji povezuje 4-5 važnih saobraćajnica i tako dalje, i tako dalje. Upravo smo dobili i odgovor od Nebojše Vukanovića da mu pošaljemo dodatno snimke koje ću ja upravo i da pošaljem svima da vidite, da bude sve crno na bijelo. I kaže da nas neće spomenuti. Ovu Vesnu Spala obećao je da neće spomenuti. Hvala mu na tome. Šokantni Vukanović me stvarno šokirao. Koliko ne provjerava, koliko laže i koliko nadograđuje. I da vam kažem koliko ja dobijem sa lažnih profila 1000 informacija, ali to ne možete da koristite kao ozbiljan političar, narodni poslanik, koji se uvijek žali ko, kao koliko kleveta dobija. Pa kako dobijeti nećeš kada ti neki lažni profil na mrežama dokaz da nekog ovako klevetaš. Mene kao saborca i kao prijatelja. Dakle, ja nisam ni Simbioza, ni neko ko će izdati i prodati narod. A ti ni od čega, nažalost, praviš priču. I od prijatelja želiš da dobiješ neprijatelja. I naravno da si pogriješio kada si pomislio da me možeš kao Selak ili nekog drugog demaskirati. Ne, ti si ovim razobličen i demaskiran. Poda, kao čovjek, kao prijatelj, kao saborac, kao narodni poslanik. I poslije ovog svaka tvoja vijest nema smisla. I naravno da smo mi malo, jel tako, pametniji. I ova priča, mega hit stealth krov od 1,1 milion, će posebno razobličiti svo njegovo pisanje koje apsolutno nema smisla i dokazati kako čovjek sluša lažne šaptače. Isto tako je poturio meni, a tada me htio čuti, lažni papir i dokument kako Kaja ne plaća komunalnu naknadu i rentu gradu, što mora plaćati. A onda kada je poslao meni taj dokument, rekao sam da mu je neko poturio i doslovno sve lažno prekucao, falsifikovao. A i dalje te laži koristio u javnosti da su to istina. I opet nasjeo. Prema tome, ovo ćete pratiti danas od 17 časova. Da se vidi ko i kako radi. A ja ostajem u svoj narod i naravno znam šta je naš put. Istina, bolja Banja Luka, bolja Republika Srpska, ipak pravda i red, ali stvarno pravda i red, ne na ovaj način.